Ustani i siđi, Gospodine. Gospodine, ustani i siđi u ovoj rascvjetaloj zori i mojoj duši prozore otvori. Nek uđe u moj stan tvoj sjaj i tvoj dan. Pred tvojim će se sjajem, Gospodine, sve magle rasplinuti i ljubav će bijela i ljepota tvog tijela u mojoj duši sinuti. Ja ću pred tvojom ljubavlju pasti i u neizmjernoj sreći gledati cvijet što će na tvom srcu cvasti i krv što će u draguljima u moju dušu teći. Gospodine, ustani i siđi u ovoj rascvjetaloj zori i mojoj duši prozore otvori. Nek uđe u moj stan tvoj sjaj i tvoj dan. Nedavno je u izdanju Nakladnog zavoda Matice Hrvatske i kršćanske sadašnjosti izašla knjiga izabranih pjesama Branka Klarića Svečano bogoslužje. Ovo što sam rekao, poznati su samo Nakladni zavod i kršćanska sadašnjost, dok je lik Branka Klarića kao i njegova poezija potpuno nepoznati javnosti. Branko Klarić rođen je 1912. i spada među hrvatske religiozne, ali ja bih odmah napomenuo neklerikalne pjesnike. On je završio Franjevačku gimnaziju i krenuo u bogosloviju, međutim izašao je i ostao je čitav život vjeran jednoj duhovnoj inspiraciji, temeljnim kršćanskim vrednotama, ali ovaj izbor eminentno pokazuje da nije klerikalan pjesnik, da je kao stvaralac apsolutno samostalan i da je zahvaljujući svojoj tragičnoj sudbini, da je nestao u blajburškoj tragediji, bio 45 ili 46 godina prešućivan. Kad kažem prešućivan, on je bio, o njemu se nije govorilo, ne zato što je on svjedok nekih činjenica koje bivšem režimu ne bi odgovarale, nego on je sam bio ta nezgodna činjenica, jer svako postavio pitanje, rodio se te i te godine, živio je i možemo ga pratiti do svibnja 45. da bi zatim nestao.
Rekao sam ovih nekoliko uvodnih riječi jednostavno zato da bi na primjeru jednog nedovoljno poznatog, a sada vidimo dosta zanimljivog pjesnika koji je nužan u rekonstrukciji hrvatske međuratne lirike i ratne lirike, jer su elementi moderniteta u toj lirici mnogo uočljiviji nego što se na prvi pogled čini. Rekao sam, kršćansko-katolička inspiracija nije ga omela da bude konvencionalan, da piše amblematsku poeziju na principu ilustriranja nabožnih sličica, nego da sa jednom, možemo reći, poprilično snažnom religijskom vokacijom krene slijedom one poezije koju su, na primjer, u Francuskoj fiksirali Paul Claudel i možda još neko ime. Također je čudno da s jedne strane se javlja kao minijaturist, a s druge strane kao psalmodičar, i da tu imamo iz tradicije hrvatske poezije elemenata s jedne strane poetike čak Krleže, a s druge strane elemenata te jedne žanr poezije malih slika, mrtvih priroda i tako dalje, koje danas djeluju vrlo pitko, ali ne izlaze izvan konvencija. Knjiga Svečano bogoslužje za moj osjećaj zaista pravo otkriće. Neću reći otkriće za pasionirane čitaoce, za one koji tako uzimaju knjige kad se one pojave da bi samo u njima uživali, nego ona, rekao sam, predstavlja jedan lanac u tom slijedu razvoja hrvatske poezije i mnoge stvari koje su nam se činile nejasne, naime između razdoblja 45. pojave socrealizma pa sve tamo do sredine gotovo 50. godina nisu imale nekakvu svoj logički slijed. Sad kada se pojavio ovaj izbor, vidimo da su postojali stvaraoci pobočnih linija koje su kroz vremensku transformaciju postale središnje. Dakle, neću reći da je to djelo jednog do kraja ostvarenog pjesnika, niti je do kraja to djelo završeno. Ali da bi se stekla predodžba o intelektualnoj radoznalosti hrvatske književnosti, mislim da bi bilo vrlo nepravedno kada bi poeziju i lik Branka Klarića mimo išli. Ja sam tada u svibnju 45. godine imao 5,5 godina. To je vrijeme kad se ipak teško sjećam onih detalja, međutim, meni su se tada u pamet urezala neke stvari koje jednostavno nisu se mogle izbrisati. Recimo, on je se spremao da ode. I kamo, ne znam. I onda sam se ja htio sakriti ispod stola, zapravo sam se sakrio ispod stola i rekao sam mu, ma ne ideš ti nigdje. I uhvatio sam se za nožicu od stola i onda me on pokušao izvući, međutim nije mogao. Onda je ipak otišao. Gdje? Kamo? Ne znam. Međutim, baka mi je kasnije ispričala da se nakon 20 minuta vratio jer je zaboravio krunicu.
možda 20 kobnih minuta. Nitko ne zna. A postoji iz tog doba još neka sjećanja. Recimo, mi smo stanovali tamo u mansardi, dvorišnoj zgradi u Klaićevoj 46, pa smo se onda vozili kao djeca onako gore dole liftom, pa se znalo dogoditi recimo da jednostavno nestane struje u pobijela dana, a mi u liftu između dva kata čekamo 10 sati, cijela zgrada se uzbudi dok nas najviše ne pronađu i onda znate kako je bilo kad tako djeca nešto naprave. Sjećam se isto tako kad smo išli u kazalište, bila je zima, a tata i mama su mi govorili da idemo. Ja sam rekao, neću ići, daj nosi me, ubiću te, nosi me, ako me nećeš nositi, ubiću te, sjećam se toga. Onda baka me je znala voditi gore na Pantovčak, onda svaki put kad smo došli gore, onda sam morao ubrati šibu, koja je značila ili ćeš biti dobar ili te čekala šiba. Sjećam se i onih uzbuna nekoliko u Zagrebu, noću kad smo letjeli odozgo dole u podrum, čak sam tada razbio glavu, tako da mi se još uvijek vidi ožiljak kolika je bila posjekotina. A onda smo, nakon što je tata otišao, onda smo jednog dana u jednom otvorenom kamionu skupili stvari, ono što je bilo, i uputili se svi, baka, mama i nas 4 djece, prema Splitu u jednom otvorenom kamionu od Zagreba do Splita. Koliko to trajalo putovanje, toga se ne sjećam. Onda smo došli dolje i sad vidite, tu je nastao jedan sasvim drugačiji život. A to je bio grad, tu smo se vratili u selo, ali ja sad kad razmišljam, mislim, iz ovog vremena, o tom vremenu djetinjstva, onda je to za mene jedno zapravo začarano selo, začarano mjesto. Iako mi sve dole onda i kad god dođem dole izgleda tako obično, međutim tu se ujedinilo more, šuma, planina za dijete, jedno djetinjstvo, to je bio zapravo čarovan svijet. Dakle, svi su se o nama brinuli, i djed je bio otac, i baka je bila otac, i njena sestra, moja teta je bila, kad su me zvali otac i mama, i u neku ruku svi su se o nama brinuli, ali to ja zapravo ipak sam osjećao da nešto tu nedostaje i zapravo počeo sam tražiti oca po onim knjigama kojih je bilo koliko hoćete u kući i koje sam ja počeo listati onako sreda kako bih uhvatio i njegove knjige i tatine knjige, a i onu svu literaturu koju je on imao
Ali moram reći još nešto, mislim, kad govorim o tome, a to je da su poslije rata dolazili u neko iz, nemam pojma tko, da su uzimali knjige, vraćali knjige, uzimali knjige, koliko je uzeto, koliko je vraćano. I što je koga zanimalo, ja to sad ne bih mogao reći. Međutim, kasnije, dakle, ja sam sve više počeo razmišljajući o ocu kojeg nije bilo čitati njegovu poeziju. I mislim, poeziju zapravo koja je u neku ruku tada bila zabranjena. Pa sam se i ja nekako tako odnosio prema toj poeziji. Međutim, ja sam je stalno čitao i pitao sam se, mene ta poezija osvajala. Kako može biti zaboravljeno tako nešto? I jasno, kasnije, kad sam odrastao, razmišljao sam, čuj, možda je to uistinu treba sačuvati za intimu. Darovi. Nikad nisam prvi na rub cilja stigo, niti rukom dirno cvijet novoga kraja. Drugi je ljepotu na rukama digo, iza njihov zvijezde u očima sjaja. Na svom putu ja sam zaostao često i stiskao se u kut, a drugi su prošli. Posrijedi cesta i po volji mjesto izabrali kad su prvi na cilj došli. Ali ipak neću reći da sam zato kriv, niti me savjest s neuspjeha peče, jer svakomu nije na rođenju dato da srebro rijeka oko njega teče. Moj otac je pisao jako puno i po raznim časopisima, glasnicima, a i ove zbirke o tome govore, mislim, jer u 33. godini objaviti misu poetiku, darove vječnosti, sklopljenih ruku, slavu katedrale, svjedočanstvo zemlje, onda svečano bogoslužje, zbirku pripovedaka Majčin grijeh i za štampu pripremljen roman Božji dan, koji se treba pojaviti u izdanju Matice Hrvatske 45. godine. To je doista jako puno. Kao da ga je nešto sililo da piše, kao da je osjećao nešto da mora što više, kao da mora što više. Ja sam to čitao sve i zapravo vidio sam što je sadržajno jako utjecalo na njega. To je dole bio običaj da netko iz kuće ode u sjemenište, on je posebno iz naše kuće, jer to je bila katolička kuća. On je otišao u Sinj, u Franjevačko sjemenište, završio je gimnaziju i onda je upisao nekoliko semestara teologije. Međutim, njegov brat, a moj stric Šimun, je u 18. godini dole krcajući salbun, kako mi kažemo, pred Omišem, dobio neku infekciju, sepsa, i u vrlo kratko vrijeme je umro. Jasno, to je bio razlog da se tata vrati kući, jer netko je morao ostati na kućnom pragu. I on je već i u teologiji zapravo objavio ovu svoju misu poetiku. Međutim, taj odgoj koji on dobio tamo, sadržajno ga je formirao. On je zapravo franciskanski odgojen. I ja, ovako govoreći malo pojednostavljeno, njegova poezija je franciskanski kristalna. Tako meni izgleda. Ta poezija je jako djelovala na mene. On zapravo u jednoj svojoj pjesmi i govori o tome. U jednoj pjesmi koja se zove Darovi,
I zapravo on je stalno bio malo po strani. Nikad nije išao, nikad se nije želio nametati. I ja sam to osjećao kroz cijelu njegovu poeziju. Njegova poezija je zapravo puna nježnosti. Ja sam to možda drugačije doživljavao. Međutim, mogu reći da je upravo taj njegov duh te poezije, pa mogao bih reći prilično utjecao i na mene, da je ona dijelom i oblikovala moj odnos prema svijetu, prema onome što me okružuje. Ja sam Branka Klarića poznavao, osjećao sam se s njim kao s prijateljem. Mi smo čak rođeni iste godine, 1912. To je bio jedan fini, tipični zapravo seljačić, visok, ali seljačić u velikom gradu. Došao iz provincije, on je rođen u Poljičkoj kneževni, kako se to uvijek ističe, među tim Poljičanima. I ponio u svijet tako jednu jednostavnu dušu sa jednim seljačkim, poštenim shvaćanjem života i ovdje se našao u jednoj novoj situaciji, našao se u novim prilikama usred rata. Ja sam o njegovih knjigama, pjesama pisao kritike. On je bio jako plodan pisac, pjesnik i prozaista. A što je značajno istaknuti, on je za vrijeme rata neko vrijeme bio namješten u državnoj cenzuri. Naime, ono vrijeme, kako je bio rat, postojala je cenzura knjiga. I tu su radili više intelektualaca, međutim, posebno su uvijek isticali da je jedan od najtolerantnijih koji je poštivao autora, poštivao njegovu misao, bio upravo Klarić. I on je sa svim obzirima postupao režući po tim stranicama, tako da je bio zapravo zaslužan za onoliku moguću slobodu koja je mogla vladati usred rata. Michelangelo. Te je noći kasno rastao se od kista htijući da svrši sliku općeg suda. Još mu biješe samo da naslika Krista, ali već je posve klonuo od truda. Rastuži se jako. Htjede da uteče pritisnut od dugog umora i nesna, ali slikaše dalje u duboko veče gledajući one što su bili s desna. Tad napokon sklopi iznemogle vijeđe i stajaše malo u nejasnoj slutnji. U kapeli svjetlo tinjaše sve bljeđe, a s njegove freske koda muklo tutnji glas, jedan što zove iz najdubljeg groba rušeć se u noć silno poput slapa. Prepade se vrlo u to kasno doba. Tad ga ozgo javi stari znanac papa. U ono doba sam ja njemu kao prigovor stavio što je svoje stihove usavršavao toliko da su na neki način postali mrtvi. Pa sam ja rekao da je kod njega često puta ta rafiniranost formalna toliko velika da je onda to je kao cvijeće, samo kao da je ko umjetno cvijeće. To je njega bilo pogodilo, ali danas kad vidimo, pogotovo nakon ovog vremena u kojemu je sloboda stiha toliko uzela maha, da je izgubila svaku formalnu vrijednost i rafiniranost, da je izgubila ritam, da je izgubila rimu, onda vidimo koliko je to bilo dragocjeno. I danas, na primjer, kad priređuju i kad su priredili njegovu knjigu pjesama, vidi se da ta antologijska knjiga je sačuvala lijepi broj pjesama od velike umjetničke vrijednosti.
Mi znamo da i kod najvećih književnika imade manji, vrlo mali broj često puta antologijskih pjesama. Ima pisaca koji su jako plodni, ali one pjesme koje naživljavaju svoje vrijeme nisu tako brojne. Međutim, kod Klarića izdana je jedna lijepa knjiga pjesama koja ga jako dobro prezentira. Uzori. O moj Bože, tebe ne stide se oni što su svojim sjajem duh zanijeli svijeta. Tako i za mnogih lutalačkih ljeta, ko molitva zvijezda glas se zemlje proni. Ispred katedrala Žermen suzeroni. I Verlen je smjerno, rimska crkva sveta, u tišini našao smisao svojih ljeta. Kad u tebi srce ko siroče skloni. Klodel, Žam, Papini, cvijet našega vijeka i blistavi vijenac najvišem umijeću, tek u tebi svoju otkrili su sreću. Te sve riječi skrenu u sjaj novog tijeka. Zar, moj Bože, neće s njima da te hvali sa svim srcem, pjesnik neznani i mali? Samo najpažljiviji čitači hrvatskog pjesništva znali su za ime Branka Klarića, a i oni nisu bili prema njemu uvijek pravedni. I doista u brzom pogledu njegova se poezija lako svrstava kao kršćanska katolička i čini se da tim određenjem zapravo oduzima svaku tajnu i potrebu istraživanja. I kad se još pridoda tragična sudbina, smrt u kolektivnoj umorstvu oko Blajburga u 33. emblematičnoj godini, izgleda da je slučaj na neki način zaključen. Međutim, čitanje njegove knjige pruža ipak iznenađenje, jedan specifičan užitak otkrića čovjeka koji nije bio originalan, a pogotovo ne originalan pod svaku cijenu, ali je bio autentičan u svom izboru koji je bio, ako hoćete, i nevin i naivan, ali poetski ipak plodan. Branko Klarić piše krajem 30-ih, početkom 40-ih godina, u vrijeme kad našom poezijom dominira socijalna tematika i svakidašnji govor, kolokvijalnost, banalnost, poetizacija običnosti. Međutim, on izabire drugu tendenciju himničnosti i tendenciju uzvišenosti, koja je tada bila izvan tokova, ali upravo povezujući se na neke druge mogućnosti hrvatskog jezika, na one mogućnosti koje je naslutio i zapravo bitno realizirao, recimo Tin Ujević u svojim, dakako, mnogo moćnijim himničkim pjesmama. Branko Klarić u tom okviru, u ograničenjima jednog vizije i svjetonazora između svog malog zavičajnog Jesenica kraj Splita s jedne strane i Zagrebačke katedrale koja mu je model i amblem jedne europske spiritualnosti, uzdizanja prema Bogu, Branko Klarić raspinje jednu mogućnost govorenja koja ima ipak iznimnu koherenciju i, ako hoćete, čak i melodijsku inkantaciju, gdje su rime moćne, zapravo same po sebi izazivaju vatromet ili vodopad slika, osobito u njegovim zazivima Bogorodice od kamenitih vratiju, dakle u jednom kontekstu Zagreba, Velegrada i rata koji je Klarić izvanredno suptilno osjetio. S jedne strane, s druge strane u pjesmama koje su vraćanje stvarima običnim, viđenim kao po prvi put, viđenim jednim izrazito franciskanskim, franjevačkim senzibilitetom. To su njegove pjesme u prozi koje su možda najpotpunije i najpravije dostignuće njegovog glasa i govora, gdje je stvari oko sebe uspio vidjeti kao po prvi put prožete jednom težnjom prema vječnosti, prožete jednim usponom koji stvari naprosto povezuje poput neke krunice i poput nekog prstena, sa snagom evokacije koja doista nije svakidašnja i nije obična. I u nekoliko najsretnijih trenutaka samosvijesti, svijesti svoje tragičnosti i svoje
ograničenosti, dakle govorenja maloga čovjeka o velikim stvarima, Branko Klarić nalazi mjeru koja je nemimoilazna kao iskustvo hrvatskog pjesništva 40. godina i kao i mjeru koja mu osigurava sasvim sigurno antologijsko mjesto i jedan položaj kojega se ne može mimoići. Sve sama modrina, sama vedrina, sunce je ispilo pjenice oblaka. Polja su usnula u miru pod crvenim žeravkama maka. Krotak je bijes divljih zvjerinjaka, katedrala raste. Katedrala se puni, zvonike preliječu laste, podne izgara u zlatnoj kruni. Zadnji je težak izmoren na ralu stupio u katedralu. Prozori su ogrezli u svježoj krvi. Sunce zrnca bisera pticama mrvi. Sva katedrala šušti od zanjihanih krunica. Staze su tople, mliječne, snježne. Oči su dobre, blage, nježne. Sunce nad katedralom ko vječni svjetionik vodi za ruku u nebo zvonik. Ako promotrimo liriku Branka Klarića, onda ćemo odmah zapaziti da se ona nastavlja i da ide u kontinuitetu hrvatske duhovne lirike, koja ide od, možemo reći, Marulićeve molitve suprotiva Turkom, preko Gundulićevih suza sina razmetnoga, pa preko Kranjčevićeve lirike i do duboko metafizičkih astralija Nikole Šopa. Ona nosi u sebi i jednu duboko mediteransku crtu. Branko Klarić je mediteranac, dakle iz Poljičke republike nekadašnje. I ta mediteranska crta duboko je u njoj zacrtana. Damaso Alonso, čuveni španjolski kritičar, je rekao da nema velike poezije bez religioznog senzibiliteta. Mi bismo mogli reći bez duhovne dimenzije, koja je, nažalost, u ovom prošlom 50-godišnjem razdoblju bila neprestano zapostavljana. Pa i onda kada su se tumačili tekstovi hrvatskih renesansnih, humanističkih književnika i pjesnika, uvijek se nekako nastojalo da se opredmeti ta poezija, da se izrazi jedan realistički konkretizam u toj poeziji, a manje su se naglašavale duhovne dimenzije, metafizičke dimenzije, oniričke dimenzije koje su karakteristične za cjelokupnu našu stariju hrvatsku književnost. I naravno, jer ta se dimenzija duhovna produžuje i u novijoj hrvatskoj književnosti i ona je uvijek bila prisutna. Moramo zapaziti je li kod Branka Klarića tu stanovitu crtu jednog predosjećaja rane smrti koja ga je zatekla, nažalost, u Blajburgu, u tom progonu hrvatskih ljudi. I ona je prisutna, pogotovo ta sentimentalna, lirska, tužna crta koja je karakteristična za možda sve mediteranske, naše mediteranske pjesnike, i Frana Alefirevića, pa donekle i imamo tu crtu naglašenu i kod Tina Ujevića. U tom smislu, ako je promatramo, vidjet ćemo kako ona proizlazi iz cjelokupnog konteksta hrvatske duhovne lirike, naravno sa svojim modernim izrazom razvija se u jednome pravcu koji je neomodernističan. Ona ima u sebi elemente francuskih neokatolika, Francis Jamesa, Paul Claudela, pa donekle i jedne misaonosti papinijevske, i u tome smislu ona unosi taj jedan neomodernizam u hrvatsku duhovnu liriku između dva rata i očito je šteta što je taj jedan život koji je prekinut u naponu svoje snage je li zaustavio i taj jedan razvojni tok Brankove lirike koju i danas možemo sa vrlo finim rafinmanom prosuđivati i ocijeniti kao jednu vrlo veliku vrijednost u hrvatskoj duhovnoj lirici. Napučena osama. Svuda sam je tražio. Ona mi vodi drage znance.
Što su prepune ulice prolaznika prema povorkama koje promatram sa prozora srca. Srce je otvoreno. Njegovi razgovori su tako iskreni i nisu namješteni. Ako ću izići među ljude, moram zaključati vrata srca, da se u nj ne ušuljaju tatovi. Koji put, kad to zaboravim, sve mi raznesu. Oko mene je sve puno prijateljskih razgovora. Dok jedne slušam, drugi me pljačkaju. Kad se zatim vraćam u svoju samoću, nije više tako napučena. Mnogo je dragih znanaca iz nje ukradeno, a neki su i sami pobjegli. Branko Klarić pripada onim tisućama i desecima tisuća Hrvata koje su pobjednici, osvetnici, sluđeni ili svješto ili nevješto, skrivanom popudbinom pobili tijekom svibnja 1945. godine. Bez optužbe, bez suđenja i bez osude. Od tada i Branko Klarić, autor gotovo 10-ak zbirki književnih radova i još nekoliko neobjavljenih rukopisa, leži u nepoznatu grobu. Ubijen je u 33. godini života, otac 4 djece. Od tada, od tog krvavog svibnja 1945. i pjesnik, naglašavam pjesnik, Branko Klarić posve iščezava. Biva izbrisan, odnosno zbrisan. Sastavljaju se knjige, pregledi, čitanke, antologije, ali bez Branka Klarića. I bez tolikih drugih. Predstavljajući naslovljenu knjigu na spomenutoj tribini Društva hrvatskih književnika, uz Nedjeljka Mihanovića i Branimira Donata i moju uvodnu riječ, i Dragutin je Tadijanović pridodao još jednu kariku ovoj posebnosti hrvatske povijesnosti. Naime, Svečano bogoslužje bila je 27. knjiga u ediciji Suvremeni hrvatski književnici slavnoga HIBZ-a, Hrvatskog izdavalačkog bibliografskog zavoda. Knjiga je naravno prošla svoju priču sve do uveza. I tek su joj korice nedostajale. I da ne duljim, jedan jedini primjerak tog svečanog bogoslužja sačuvao je spomenuti Dragutin Tadijanović, onodobni tajnik HIBZ-a, i 30-ak godina potom tu je jedinstvenu knjigu bez korica darovao Brankovu sinu Ivi. Zahvaljujući baš tom jedinom primjerku, eto, punih 45 godina potom, nakon mučna ubojstva i još teže šutnje, vratio se i Branko Klarić, pjesnik, vratio se novim, proširenim i, rekao bih, nezaobilaznim izdanjem Svečanog bogoslužja kojeg je priredio dr. Nedjeljko Mihanović u izdanju Nakladnog zavoda Matice Hrvatske i Kršćanske sadašnjosti. Uporišta pjesničkog habitusa Branka Klarića ponajbolje zrcale autobiografske riječi samog pjesnika. Citiram: "Mnogo volim more, volim zemlju i tajne njezina rađanja i njezine žrtve koje obdaruju ljepotama. Ljubim nebo, katedrale, ali i male kapele na planinama, beskrajne modre vedrine i cvijeće. I 4 svoje djece osobito volim. Kad mi se pruži prilika, služim kod svete mise. Zanose me svečane pučke mise, kad sva crkva u mome selu pjeva slava i vjerujem. Svijetu se ispovjedam u pjesmama, a Bogu djelom skrušenja u samoći." Završen citat. Dakle, riječ je o tankočutnu pjesniku kršćanskog ishodišta i nadahnuća u neprekidnoj oporbi spram materialističkog porobljivanja duha i duše. Njegova je pjesma stoga gotovo u pravilu i molitva, i zanos, pročišćenje, vjera srca u podmuklu vremenu, dakle prijateljevanje s nadnaravnim u svakodnevlju, u Zagrebu i na valovima i maestralima zavičajna mora. Jedno malo mjesto Jesenice iz iste nam poštovane Poljičke republike, tu između Splita i Omiša, eto i nek se upamti, iznjedrilo je to malo mjesto čak 4 pjesnika tako različitih sudbina: Dragu Ivaniševića, Srećka Karamana, Jakšu Ercegovića i Branka Klarića.
Zar i to nije začudna činjenica i kao neodoljivi predložak novih čitanja i novih sustavnih proučavanja suvremene hrvatske književnosti? Zadnji stih. To nije moj zadnji stih. To nije moj najljepši stih. Kad ostanem bez svega prijatelja, znanaca i svojih svih, čekajući njega, spjevat ću svoj zadnji, svoj najljepši stih. I ponijet ću ga s sobom, nitko za nj neće znati. On će nad mojim grobom sjajan, sa križa sjati. I vječno će živjet moj zadnji stih u meni, koji sam vječan, iznad stoljeća svih, blistav i svečan. Prema tomu bi htio istaknuti na kraju da je kao pjesnik bio artista koji je svoju formu dotjerao do velikog savršenstva, a da je kao osoba bio jedan krasan čovjek koji je kroz život išao, makar u gradu, da je išao kroz život uvijek uzdignuta čela, braneći čudoredna načela u javnom i privatnom životu. Moj djed je odmah u početku Prvog svjetskog rata 14. izgubio život negdje kod Vršca. Grob mu se ne zna. Ostavio je za sobom 2 djece, jedno drugome do uha. Moj otac je rođen 12. stric kasnije. Moj otac je nestao, zapravo izgubio život 45. u svibnju 45. Za njim je ostalo 4 djece. Ja sam bio najstariji tada, 5,5 godina. Ja se pitam, je li došlo vrijeme zapravo da to prestane biti sudbina djece, ili ovo možda doista kraj tome da dijete ne zna kako mu je izgledao roditelj, a i sada će biti takvih koji neće znati kako mu je izgledao tata. Nadam se ipak da su ovo ostaci tog vremena, te jedne uistinu gorke sudbine generacija u ovoj zemlji.